Ovaj video pravim isključivo iz jednog razloga i da odmah u startu kažem taj razlog apsolutno ni po jednom kriteriju nije da vam ovdje bezobrazno sad dolazim i govorim kao o, bio sam u pravu. Jer realno za to nikog nije, baš nikog nije briga i ja od tog osobno nemam baš ništa. Ali moram sa ovim krenuti u video jer znam kaki će komentari biti tako da se odmah od tog ogradim. Ajmo samo za početak i upast u ovu dramu koja se događa ovdje oko polju da i to pred jednu najbitnijih tekmi ove sezone. Šta je bilo? Gatuzo je okrenio jednom rečenicom Maltene čitavi split protiv Perišića i trenutno u Hajduku i oko Hajduka ratuje svako sa svakim, a sezona jedva da je počela. I onda samo prije nego si upletam u tu čitavu dramaturgiju koja se događa, da i kažem razlog zbog kojeg snimam ove video, jer kao što sam rekao, nije taj da vam kažem, bio ja sam u pravu, jer to nije poanta, svi znate, svi koji ste dugo na ovom kanalu znate da to nije poanta ovog kanala, to nije cilj ovih videa. Meni cilj je dosta često postavljanje pitanja koja iz nepoznatog razloga niko drugi ne postavlja. I onda me svi zbog toga smatra dežurnim seratorom koji samo jede govna i nema ništa lijepo za reći. I tako sam, pošto su se baš lude stvari događale u Hajduku i oko Hajduka unutar zadnjih godinu dana, nekad sam i njih spominjao u offside. Prvo su došli Perišić i Kalinić I dok je čitavi split džizo na samu ideju povratka ove hrvatske legende u klub, ja sam dao par svojih razmišljenja i ponudio neki rasplet u kojem to možda, ali da napomenem možda to neće ispast dobro. I tu krene je apsolutna pljuvačina po meni. Kako se ja usuđujem uopće samo to i pomisliti. Nakon tog dolazi gatuzo i čitavo i naci. Skoči puls na 300 jer žestoka romantika je napokon tu stigla i Gattuso je u HNL-u. Gattuso odvodi Hajduk do trofeja. Ja opet kažem super napravim video ali opet u tom videu ponudim ideju u kojoj to možda i nije najpametnije rješenje za Hajduk jer ga tuzo ko što ste vidjeli onda se pokazu kao loše rješenje za četiri kluba koja je do sad vodio. I, i kažem mogli bi možda zajedno ovo prodiskutirati. Ovo je samo ideja. A u komentarima još jednom dobijem klasične prijetnje, klasične napade i kakav sam ja to pitanja, kakav sam ja to mrzitelj, brate, svega što postoji valjda na ovom svijetu. Kako se usuđujem uopće s ovakvim mišljenjima skupljati lajkove, lajkiće i preglede. Sljedeći na redu je ovaj prijelazni rok gdje sam gledao Hajduk sa svojim ciljevima, njihovim ciljevima da osvoji nekoliko liga za redom, da uđu u ligu prvaka, da igraju play-off europskih natjecanja. U tom prilaznom roku oni dovode Raketića i francuskog drugolikaša i ja kažem još jednom ponudim uopće ideju kažem da to možda nije najpametnije rješenje i kažem da ostaje tu puno mjesta za brate diskusiju i debatu oko tog šta bi Hajduk možda trebao sa sa, sa ovim e, velikim ciljevima zapisanim crno na bijelo rečeno dva predsjednika kažem da možda neke stvari rade pogrešno ili su radili do sad pogrešno Možda. Gdje se događa head trick skakanja meni po glavi, gdje opet dolazi pitanje kako mi uopće tako nešto i može past na pamet. I dalje tu nakon ovog svega ostaju otvorena pitanja. Zapravo ostaju pitanja poput toga Boli li stvarno Perišića Mandingo za Hajduk je li ovdje došlo samo poravice, usputno, poravice uz ozljede. Isto ostaje pitanje i za Gatuza. Je li on zapravo možda super moćan trener koji će donijeti Hajduku i kojeg je možda samo udarila nesrće na Farskim otocima i u pa će se od sad pa nadalje podići. Ostaje ovo pitanje, jesu li Rakitić i drugoligaš zapravo super rješenja koja će dovesti Hajduk do naslova, do te, do te Europe, do tog playoffa, do te lige prvaka, što je cilj zapisan da ponovim još jednom crno na bijelo ostaje jasno pitanje je li kalinić bolji napadač ili sportski direktor što ne bi trebao biti preveliki problem kad pogledaš kalinića u napadu zadnjih, zadnjih par sezona ali unatoč tim pitanjima i unatoč tome da neko ovdje kao na kraju mora biti u pravu još jednom ponavljam, ultimativno to nije bitno. Bitno je da shvatimo da smo mi navijači ovaj nogomet pretvorili kao neku sektu, brate. I to sto milijardi različitih sekti. Ne da dolazimo, nego smo već došli do toga da se ne smiješ ni usuditi uopće reći, pomisliti, reći nešto iskreno, što ti se mota po glavi, jer bi ti uskoro zbog tog mišljenja neko mogao skakat po glavi. Pa jesu li navijači stvarno počeli toliko baš jako usko gledat? Ko oni fucking konji, brate, kad im stave one pizdarije lijevo i desno da, da, da ne vide ni na jednu stranu, nego da samo šetaju, brate, prema naprijed. Je, je li se stvarno toliko gleda taj njihov voljeni klub u, u tom smislu da on ne može naprijed krivi korak, da ne može pogriješiti, da je to jedina svetinja u, u, u koji na internetu ili na gra, u, u gradu moraju skočiti na sve i svakog koji kaže nešto suprotno. I to se ne događa samo u Hrvatskoj, to se događa svugdje po svijetu. Ali evo, samo primjer ovdje. Hajduk je u nekom smislu možda postoji jači i od religije. Možeš spominjati majku, Boga, Isusa, svece sa neba, možeš raditi loše stvari, možeš raditi ilegalne stvari, možeš raditi sve što... Da šta, možeš raditi stvari za koje ti roditelji ne bi bili ponosni, makar imao 30, 10 ili 50 godina. A sa druge strane, nakon što si napravio svih tih 50 loših stvari, nemoj mi dirnit klub, jer on je brate svetinja i on ne može pogriješiti. Iako griješim ja a i to je boga mi sve do jednog. Sve do jednog određenog trenutka. Postoji ta velika ljubav, velika romantika, veliki hajp, velike emocije, e, veliko nadanje da će se nešto dogoditi. Sve do jednog trenutka i to sam spominjao prije par mjeseci jer slušao sam vas na internetu, e, slušam vas u, u stvarnom svijetu, vidim kako ljudi komuniciraju, pričaju, pišu na iza tipkovnica, brate, vjerovali ili ne to su stvarno ljudi iza tipkovnica, ljudi koji stvarno imaju svoj život i, i, i žive ga na ovom svijetu zajedno s nama ali da se vratim Perišić, Kanenić došli, onda su svi govorili, meni pljuvali kako mogu srati, ako nisam srao, nego samo dao neko out of the box razmišljanje i suprotno kuta neko gledanje, a svi su drugi, kao što sam rekao, bili nemilo nahajpani. Svi su obožavali, svi su to volili, bilo je vrijeme, bilo je ne znam nija šta, bilo je e, dolazi i, i trofej, sve bi trebalo je tako biti, ali ok. I čim su krenili loši rezultati, možete vidjeti vi sami, samo proskorlajte malo na Instagram, recimo Hajduka, čim su krenili loše rezultati, čim se Vidjelo da neće biti ništa te sezone od trofeja na kraju godine. Bože moj dragi, Bože moj dragi, šta su sve navijači kluba mogli napisati o svojim igračima i o svom klubu. Ono što sam ja govorio kao razmišljanja, nije jedna stotina onog kako su vrijeđali, kako su napadali svoj hajduk. Ista stvar se događa i sad. Mjesecima, zapravo od onda što sam sad spominjao, mjesecima je Perišić apsolutna ikona, nedodirljivi tip koji je iznad čitave lige, iznad čitavog kajnela brate. Slična situacija kao i sa Gatuzom. E, po pitanju ljubavi, romantike, nadanja i hajpanja. A sad, kad postoji i najmanja naznaka, kad postoji najmanja naznaka da ovo ide u lošem smjeru, Bože moj dragi, bolje nemoj slušat šta drugi pričaju, bolje nemoj čitat šta drugi komentiraju. To su take uvrede, take riječi, take odvratne scene da, da, da je to ružno i zagledat. Dajte ljudi olabavite malo, pa šta imate od širenja tolike baš mržnje, brate, po svijetu? Pa jebote, gledam sad ove olimpijske, gledam euro, gledam svjetsko, svi se mi kao dva tjedna se volimo, svi smo veliki hrvati, svi smo velika braća. Pjevamo himnu, držimo ruku na srcu, zajedno slavimo, zajedno i plaćemo. I onda čim suda svira kraj, čim prestane taj turnir, prestane i ta velika ljubav. Odjednom, brate, svi imamo uperene pištolje jedni prema drugima, svi si zajedno skačemo po glavi, mrzimo se po tribinama, mrzimo se po ulicama. Samo gledamo kako ćemo nekom nešto uterat, kako ćemo se s nekim posvađat. Nema tu više milimetra za neko zajedništvo, zajedno smo zapravo samo kad igra Hrvatska ili kad nas pogode neke prirodne katastrofe poput potresa i požavlja. Pa si onda kao uplaćujemo novce, nosimo tamo kutije u linijama, a ostalih 330 dana se brate, mrzimo i najgori smo, sami sebi smo najgori neprijatelji. I znam da kao ovaj video tema je kao bio Perišić, bio je katuzo. Bijela je ta situacija oko hajduka ali mislim da se može tu puno nešto ljepše i puno bolje iščitati iz ovog svega. Jel, lako zato, Perišić će ili otići ili ostati, Gatuzo će ili otići ili ostati, Hajduk će ili osvojiti trofej ili neće, događat će šta se događat ali ono kako se mi ponašamo jedni prema drugima, sami prema sebi, to, to, jednostavno nije dobro. Našta. Hajduk će možda osvoji trofej, možda neće. Perišić će možda otići, možda neće. Možda će ga tu za čuda, možda neće. Ali na kraju svi ostajemo sami sa sobom, a tu smo, brate, grozni smo. Stvarno smo grozni. A ja sam vas opet na Instagramu pitao da mi šaljete svoje audio komentare pa da čujemo šta ima reći neko iz Splita. Iskreno ne znam se šta je istina, da li je to Mm, reka ga tuzu ili ga tuzu pali vatru odnosima ili tako nešto, ali u svakom smislu, ukoliko je to istina što ga tuzu kaže, uh, moje mišljenje je da niti jedan igrač nije veći od kluba, pa makar to bi i Messi ili Ronaldo na primjer. B -b tehnički da, De tehnički da, ali kome? Pitanje je kome, kom nekom je ili nije iznad kluba. Jer sa stvarima koje su se događale od samog transfera, koliko god je Hajduk bio iznad recimo Perišića, ja bi se možda usudio, reći možda nije istina, ali možda ga se dizalo iznad kluba. Ista Blaža, neću reći čista. Situacija kao i sa Rakitićom Koliko ste. Ponovio sam to milijun puta, ponovit ću još jednom jer je jako bitno. Koliko puta ste čuli u zadnjih godinu dana i za Kalenića, i za Raketića, i za Perišića da su uh, sa ljevom nogom kljakavi na štakama slijepi na jedno oko uh, bolji od svakog igrača u HNL-u. Bolji od Hajduka, bolji od svega da će im donijeti apsolutno sve što oni uh, su sebi zamislili kako se određuje to da li je igrač veći od kluba ili nije? Ja mislim da nije pitanje da li Perišić smatra da je veći od kluba, nego šta su navijači od starta, kako su situaciju postavili. Kako je nogomet u stvari u klubu i onome kako bi trebalo ići? Trebao bi biti presjenik, trener, pa onda tek igrači. Moje, moje iskreno mišljenje. I tako bi treba se, trebala završiti cijela ta situacija Štiče njega. Ako je to istina? Da, uh, ja bi ovdje de u ovaj raspored ovu trijažu bi definitivno samo negdje ubacio i navijači. Navijači negdje moraju biti ovdje. Uh, jesu li na četvrtom mjestu, ali treba li ih svako spomenuti, jer oni su ti zbog kojih se igra. Torcida je ta koja dolazi na tribinu koja je dolazila zadnjih 20 godina na tribinu kad se osvajalo nije ništa, još uvijek dolazi, još uvijek pune tribine i ko je ovdje iznad koga, ja mislim da je jako konfuzno trenutno. Struktura je jako konfuzna što se tiče Hajduka i ne možeš reći ko je tu iznad koga. Sa druge strane isto ne podržavam što se šalju negativne poruke, što se vrijeđa čovjeka, što jednostavno koliko god je relativno možda zajeba nitko to ne zaslužuje takve, ne zaslužuje takve poruke a pogotovo Peršić koji opet je na velike igrači na hrvatskom nogometu je da sve što je moga i jednostavno i da nije to se ne radi jer čovjeka, ti si tog čovjeka zaziva do prije par mjeseci Perišiću perišiću vrijeme i sada mu govoriš to. De, majke mi, naježio sam se upravo, točno, točno to, znači uboje u samu sržu. To, Točno to što sam govorio kroz fucking cijeli video, ovake stvari se ne rade i jako čudno je zapravo I, i, i da navijači toliko stvarno malo znaju šta se zapravo događa u klubu šta se događa sa igračima šta se događa sa njihovim razmišljanjima koliko ove situacije tipa da je istina ajmo reći u stranu da je istina da je periši došao do, do gatuza i, i reko prijatelju ja sam aut iako je iskreno meni iz moje perspektive mala digresija iz moje perspektive to i da se dogodilo to je toliko glupo Perišić nema šta otići kod Gatuza. Perišić je dobar cijeli život, brate, vjerojatno sa Kalinićem, ideš direktno do njega, on je sportski direktor, on ti rješava tu situaciju, tu kombinaciju. Ne dolaziš kod Gatuza i govoriš njemu, Gatuzo je toliko nebitan u ovoj priči, da je to nevjerojatno, ali ok, ja sam čuo i neke druge stvari, ovdje ih neću spominjati, ne znam jesu istina, ali ostaćemo kod ovog. Što se tiče Perišića, što se tiče zazivanja vrijeme i onda ovih vrijeđanja. Svako ima pravo, brate, promijeniti svoje mišljenje. Svako ima pravo ponjeti se svojim emocijama. Svako ima pravo nakon ovake neke situacije gdje oni, pazi, ja bi čak rekao, po onom što sam vidio, da Perišića nisu počeli čak vrijeđati ni te kad je ovo krenilo. Vidio sam kakvi su komentari bili kad je krenila sezona, kad su se igrale pripremne, kad su se igrale ove utakmice na početku. Bilo je tu naznaka toga da će biti sranje i da ovo neće dobro izgledat u, u, toj nekoj romantičnoj situaciji. Bilo je svega, bilo je svakakih komentara i Perišić nije djelovao dobro na trenu, ali da li to ljudi zaslužuju koji daju 100% od sebe, ja ist, iskreno isto nisam, nisam na Sigurni. A još ću samo kratko ostao ovdje jer duje mi je poslao fotku u djem uz ovaj audio komentar. Poslo mi je fotku sa finala Hajduk Rijeka Kup kad je Hajduk osvojio ovo je bilo par sati prije utakmice i pošalje mi poruku kasnije. Kaže, ali ne sviđa mi se što tek sad vidimo ona coca kola na zidu trebala je biti piva. Tip sumnja u mene tip sumnja u mene, tip duje, duje, ne o mi to pa samo zumira i tamo desno vidi sjenu, vidi sjenu. E što najgore, što najgore, otišao sam toliko daleko da sam scrollo po Instagramu ko kreten jer sam znao da postoji fotka, doslovno sa rive, sa tog, tipa minutu prije ili poslije nego što je on došao do nas da me traži za fotku, ja sa točno tim pivom, bro. Pa ne možeš prevariti. Ne možeš me fucking prevariti. A sad idemo na jednog od najvećih neprijatelja modernog nogometa, a to su ljudi koji imaju previše novaca i ne znaju šta bi s njima. Stigla je vijest da Saudijici šalju ponudu od milijardu dolara za Viniciusa i jedini točan odgovor na ovo pitanje je koga boli? briga. Ali pa nismo mi svi zaboravili lagano na tu saudijsku priču i to onog trena kad se pokazalo da apsolutno nikog brate nije briga za tu ligu osim Cristiano Ronaldo koji je otišao tamo trpat golova i puniti statistiku i ne diza trofeje u saudijskoj Arabi protiv treća razrednih golmana ili nije, il nije taj vlak prošao, brate. Prošle sezone su tamo otišli. Mitrović, SMS, otišli završiti ljudi svoje karijere. Otišao je Neymar, kojeg je za Saudijsku Arabiju, briga, brate, kao mene, za breakdance na olimpijskim igrama. Otišao je Mane, nakon što je pošao imo po Europi, i kad je oženio onu curu koja je uh, bila maloljetna kad ju se počeo udvarat takve su bar, vijesti bile uh, otišao je marez otišao je laport otišao je Kulibali, otišao je benzema i koliko, pazi kakve sam igrače ja nabrojao kog iskarno boli kita od kad su otišli. Kog boli za njih? Nikog, brate. Osim možda bojeva Kikija, ali to je neka druga priča. I ista stvar će se ovdje dogoditi i sa Vinijem ako ode. Nikog više neće biti briga sa Viniciju. Sa Ligu im neće pobolj... ni, ni, tamo im neće biti briga. Ligu im neće poboljšati. Gledanost im neće biti veća jer nije bila nakon Cristiana fucking Ronalda. Real će se snaći i bez njega. Jedino doslovno o kom će biti bolje je zapravo i Real financijski i Vinicius koji će sad kao moći kupiti sve što može na svijetu. Kao da već nije mogao sa plaćom koju ima u Realu. Ali zanimljivo je uvijek vidjeti hoće li se ili neće to dogoditi. Ima li tu morala ili je situacija što se tiče morala Morala sam. Da li tu Vinicius planira uzeti u svu lovu svijeta i oprostit se i od ozbiljnog nogometa i onda vrlo vjerojatno od brazilske reprezentacije. Ima li to u njemu? Jer postoje naravno dvije vrste ljudi. Postoji jedna vrsta koja je nogomet apsolutno sve i ispred svega. A to su ljudi koji će dati zadnji atom snage da postanu najbolji od najboljih na svijetu tijekom čitave karijere. To je bitno. Tijekom čitave karijere. I da ih se pamti kao take u nogometu. I sa druge strane, postoje ljudi kao što su recimo Oskar, isto brazilac, kad već spominjem brazilce, kojim je nogomet zapravo samo stepenica do najveće plaće koji su im može osigurati da njegove generacije kasnije budu sigurne da imaju lagodan život. I niko iskreno, niko ih ne može kriviti. Ali ih onda, boga mi, mi koji to gledamo, možemo suditi. I nećemo ih pamtiti, što je možda još bitnije. Ali po meni tu postoji čak jedno i bitnije pitanje za koliko je Real spreman pustiti Viniciusa, za koliko novaca, jer čini mi se da mu je odštetna klauza milijardu, isto milijardu cifra koja se spominje i za Viniciusa da bi dobio u pet godina. Ovdje se spominje da i milijardu je odštetna klauzula. E sad, Real bi ga pustio za manje, da se ne lažemo. Pustio bi ga za manje, samo je pitanje za koliko manje. Da li bi ga pustio za cijenu Neymara kad je išao u PSG, da li bi 200-220 bilo sasvim dovoljno? Ja bih rekao da nije. Mislim da se oko 300 ovdje počinje u realu lagano razmišljati. Što su bolesne cifre, ali na šta na kraju krajeva? To nisu naši novci. Ja ne znam šta je 300 miliona dolara, ja ne znam šta je 300 tisuća eura, brate, ne znam. Ne, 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 neću se uopće za marastnim brojkama jer nisu moje pa mogu šamarat i pričati, jel malo ili puno. Ali mislim da real može lagano početi ovdje razmišljati o 300, 350, sve do 500 to ide uh, za ispod 200 ga ne daju za ispod 300 jako diskutabilno 350, 400 je neka sweet spot gdje ako Saudici to uplate, Vinicius nosi se brate, Papa Flores će ga na biciklu brate, na Pact Regeru će ga odvesti do Saudijske Arabije. Takva mi se situacija čini, jedva čekam vidjeti kako će se ovo raspast, to je to dalno nisam htio puno danas ne znam koliko se ovo odužilo ali ne brnite ovo je samo dvije vijesti ali stiže sve što se tiče početka premier lige početka bundeslige serija ligun i trebao mater nekog sam zaboravio premier lige serija ligun la lige Bundeslige 5, Lige petice, to je to. Uskoro stižu i Ljudi moji, ostanite mi brutalni, vi mi komentirajte svoje, jer nije bitno ko je u pravu, bitno je da zajedno diskutiramo o ovom. Ostanite brutalni, vidimo se sljedeći put. Pozdrav!